Dobar dan dragi ljudi, ja sam Ante Vranković i ja vam se javljam povodom ove vijesti od prije 2-3 sata. A to je da je kutinski gradonačelnik izašao iz pritvora i kaže vraća se na funkciju, ne mora dati ostavku. Ovako, ovaj moj video ima radni naslov kako radi HDZ ova pravosudna mafija zbog toga jer je ovo, ovo vam jedan E, e, tipičan e, gest hadezeove pravosudne mafije i ja ću vam to sad dakle sa konkretnim imenima sudaca koji su di, dio te pravosudne mafije i za što ja imam dokaze e, obrazložiti dakle evo vi vidite e, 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 nakon što je bio mjesecima u zatvoru i nije se vraćalo na funkciju jer bi mogao ponovno počiniti ista kaznena djela ipak je vraćen na, na funkciju i sad e, morate vidjeti zašto je to zašto se to dogodilo ovako tu malo dolje ako idemo vidjet ćemo e, tko je bio sudac koji ga je oslobodio evo dolazimo do imena tog suca vinko mioč e sada ovaj e, e, dolazimo do e, problema e, HDZ-ove pravosudne mafije to jest, nije to HDZ ovo pravosudno, HDZ ovo to je baš pravosudna mafija. I iako je premijer Plenković, vidimo, on to tu demantirao ne, relativno nedavno, pred manje od godinu dana, ja vam mogu dokazati, i postoji slika na internetu, ja vam ovo sve snijam sa interneta da sami možete provjeriti sve činjenice, postoji vam slika na internetu gdje se vidi da je konkretno, dakle, Vinko Mioć dio pravosudne, HDZ-ova pravosudne mafije. To vam je ova slika ovdje, evo ga. Dakle, imate gospodina Turudića, imate gospodina Bačića, ovo je taj gospodin Mioć, evo ga, znači ja njega jako dobro znam jer sam više puta s njim razgovarao, evo imat ćete tu malo bolju sliku, evo ga, to, to je taj gospodin i ovo je s druge strane predsjednik vrho Ustavnog suda Šeparović. Dakle, to su, to, to su sve ljudi iz HDZ-a. I sad zašto je to bitno? Zbog toga jer, evo ga, vidjet ćete, dakle, isto tako je Kutinski gradonačelnik, kojega smo vidjeli ovdje na početku, evo ga, on je također, bio član HDZ-a do nedavno dok nije izbila ova afera. Dakle imate HDZ-ove suce, sudce, HDZ-ove političare i HDZ-ovog gradonačelnika. Zato tvrtim da je ova stvar potez zapravo HDZ-ove pravosudne mafije. I sad ću objasniti zašto koristim termin mafija. Ovako, ovo je moje otvoreno pismo predsjedniku vrhovnog suda juri sesije od 31. petog evo ga, tu imate datum prošle godine, i sada ako tu utipkamo ime N, I, O, Č, da vidimo što ćemo dobiti, evo ga, pokazujem vam da ima, da se u mojem pismu, otvorenom pismu, gospodin Mijoć spomenje čak sedam puta. E, uglavnom, to, to pismo moje je pročitalo, evo tu ćete moći negdje vidjeti podatak, 3.000 ljudi na ovoj platformi, to je Scribd. Onda dalje, na ovoj platformi Akademija Edu, evo to je njihov znak, ovaj... E, pročitalo je 2788 ljudi i to moje otvoreno pismo je dan danas, nakon godinu dana, među top 4 najčitanijih stvari, da je na engleskom bilo bi vjerojatno među top 0.01. Uglavnom, evo možete to moje otvoreno pismo vidjeti i ovdje, evo ga, to je na, dakle, na portalu Hazud, evo ga, tu je isto pročitalo nekoliko tisuća ljudi. Dakle, kako smo vidjeli, gospodin Vinko mioć evo ga pokazat ću vam ponovno se u tom otvorenom pismu spominje sedam puta. Evo idemo na primjer na ovo pod 20. Evo ga ovo je popis korumpiranih sudaca, dakle, sudaca koji sude nezakonito, i tu vidite ja sam ga naveo kao predsjednika suda. Dakle, zbog čega ovo sve govorim? U tom mom otvorenom pismu on se spominje na sedam mjesta zbog toga jer je on u mojim predmetima više puta postupao nezakonito, a to vam je kazneno dijelo zloporave položaja i ovlasti. Dakle, on je štitio sudce koji su radili nezakonito na način da je ili odbijao moje zahtjeve za njihovim izuzećem ili je oglušivao se ili ih je odbijao prijaviti kada su radili radikalno nezakonito dakle možete dakle evo ga na, na platformi akademija edu ili na portalu hazud ili na Skribdu vidjeti detaljno o, o čemu se radi evo ga samo da vidimo ovaj evo ga e, ovako da, da vam samo pokažem ja sam inače e, ovo, ovo je moja stranica na e, Wikipediji e, ja se dakle e, radikalnom korupcijom u pravosuđu bavim e, e, 20 godina e, i od toga 12 godina vrlo vrlo intenzivno i ovdje imate moje e, reference kao povjesničar umjetnosti, ali i moje reference kao e, aktivista i prosvjednika e, u pravosuđu. Dakle, e, ja odgovorno tvrdim da je gospodin e, e, Vinko Mijoć oslobodio kutinskog e, gradonačelnika Babića zbog toga jer su oni jedan i drugi dio iste pravosudne mafije, to sudske mafije, zato jer se oni međusobno pomažu u bezakonju, u činjenju kaznenih dijela i tako. Dakle, ovo je skandal, ovo je zapravo, više nije slučajna država, ovo je mafijaška država kako je to i bilo rečeno u više navrata, to, su, to je mislim da je rekao čak Washington Times, i da je tome tako, to ne kažem samo ja, evo imate tu još jedan podatak. Ovo, dakle, nije fotografija Cuca Miječa, vidimo da on izgleda zapravo puno bolje. Evo, ovo je fotografija Cuca Miječa, no dobro. Ovaj, u ovom tekstu se govori da je sudac Miječ zapravo mason. Evo ga, tu imate njegovo ime. Ja vjerujem da je to stvarno istina, da sudac Mijoć je mason, no sudac Mioć je puno gori od toga još počinitelj niza kaznenih djela samo koja ja znam. A mogu vam reći da sam saznao od ljudi koji su s njim govorili i bili u kontaktu prije mene. Ja sam bio s njim u kontaktu kada je on bio predsjednik općinskog kaznenog suda u Zagrebu. No prije toga je on bio ponovno sudac istrage, kao što je i sada na Županijskom sudu i ljudi su mi rekli ja ne znam da li je to istina ali ljudi mi to jesu rekli da je on uzimao mito kako bi ih oslobodio od zatvora i radilo se konkretno o mitu u iznosu 20.000 kuna dakle ima on je počinitelj više kaznenih dijela, dakle zloporave položaja i ovlasti, krivotvorne službene isprave, moguće i uzimanja mita, on je mason. I na kraju krajeva naravno da je onda oslobodio svog stranačkog kolegu zbog toga jer su oni, kako bi se to ružno reklo, iz istoga HDZ-ovog legla, ali svakako iz iste HDZ-ove pravosudne mafije. E, dosta je bilo, e, potpuno su pre, preko pravosuđa, e, o tome je govorio gospodin e, Krešo Krsnik, sada pokojan, pravosuđa je glavna poluga za BILA HDZ-u, ali i SDP-u za uništenje Hrvatske države i mi više ovo ne smijemo trpiti i nećemo trpiti i ne možemo trpiti zbog toga jer smo doslovno na rubu egzisten egzistencije života. I ja osobno sam se o tome odlučio doslovno životom su predstaviti, uskoro ćete o tome saznati više. Eto, uz e, e, snimku ovog e, ljepuškastog našeg kutinskog gradonačelnika, kojeg su neki zvali i kvazimodo, ja nisam, ali razumijem zašto je to tako bilo, pozdravljam vas i želim vam svako dobro. Hvala.